pozdrav iz slagalice, vrijeme je za još jedan tjedni savjet. Ovaj tjedan još nešto malo o organizaciji vremena, točnije problem, odnosno najčešća pogreška koju vidim u praksi kod sastavljanja dnevnih lista. Naime, dnevne liste ovise isključivo o objektivnosti i sposobnosti određivanja prioriteta osobe koja ih sastavlja, a najčešće sami sebi sastavljamo neobjektivne i na kraju dana neizvedive dnevne liste, takozvane to-do liste, za koje ste sigurno svi čuli za ovaj naziv u žargonu. To-do liste, odnosno dnevne liste obaveza, su liste na kojima najčešće griješimo kada mislimo da smo već odredili prioritete i krenemo upisivati obaveze po redoslijedu u danu na način da pobrkamo zadatke i aktivnosti, odnosno one male projekte koji sami po sebi se sastoje od više zadataka. Naime, dobra dnevna lista sastoji se isključivo od konkretnih, znači specifičnih i vrlo jasno upisanih zadataka. Najčešći primjeri u svakodnevnom životu su odlasci u nabavku, odlasci u banku, nazvati tog i tog radi toga i toga. Kraj svakog zadatka naravno stoji točan sat i po prilici što bolje određeno vrijeme trajanja. Pa to tako može biti isto odlazak u poštu, predati paket ili podići neki paket i tako dalje. Međutim, ako se među takvim zadacima u vašoj dnevnoj listi nađe zabilješka, na primjer, organizirati rođendan dječji, učinili ste ogroman propust i vrlo veliku prepreku ste si zadali sami u vašoj organizaciji vremena, kako dnevnog, tako i vrlo vjerojatno tjednog. Zašto? U trenutku kada ste, recimo, obavili i onu poštu i dućan i nazvali kog ste trebali nazvati, prihvaćate se misleći jednog zadatka organiziranja rođendana da biste ustanovili da onda imate zadatke poput odrediti kome i kada i kako poslati i koje pozivnice, nabaviti pribor za rođendan ako se recimo radi o dječjem rođendanu kod kuće, kupiti dakle tanjure, čaše, vilice, izabrati tortu, otići naručiti tortu ili ju naručiti telefonom i tako dalje. Dakle, vidite, radi se o jednom zaduženju koje se tiče nekoliko konkretnih zadataka koji svaki traži svoje vrijeme i ima svoje vrijeme trajanja. Vrlo često desi se dodatna komplikacija da to sve niti ne možete fizički i vremenski obaviti jedino i samo vi i tu se stvar počinje preljevati na dane koji slijede, komplicirati i vaše dnevne liste postaju sve teže i teže izvedive, pogotovo ako uz ovakvu jednu grešku radite nekoliko njih u svakodnevnim dnevnim listama. Dakle, imate 4 ili 5 konkretnih zadataka i onda 3-4 ovakva zapravo mini projekta. Mini projekti ili aktivnosti koje treba kroz nekoliko zadataka dovršavati, morate raščlaniti i odabrati koje ćete konkretne zadatke vezane za taj mali projekt izvršavati u kojem danu i u koje vrijeme. Jedino na taj način će vaše liste biti objektivnije i lakše izvedive. Pri tome naravno vodite računa da ukupan broj zadataka na svakoj dnevnoj listi nije nemoguć. Zato nešto više u sljedećim savjetima, nešto više o objektivnosti i nešto više o vještini postavljanja prioriteta. Lijepi pozdrav svima iz slagalice, vidimo se sljedeći tjedan.